Prijatelji, Vrijeme vani danas je nevjerojatno. Dan je vrijeme dobar. je za šetnju uz vodu. O, prijatelju, što radiš? Prestani, pastiću. Mislim da sam u nevolji. Nadam se da nitko nije vidio mog psića. Ne. Stani! Ne ovako rano. Idi na WC kod kuće. Oh, ne. Zašto sam kažnjen ovako? Dobar dan. Ovdje je znak. Ne možete hodati sa psima. Ne govori ništa. Samo ćeš pogoršati. Dođi sa mnom. Ne. Bako, vratit ću se, obećavam. Ali neće pustit Freda ovdje. Hajde, prestani cvilit. Ovo nije dječji kamp. Molim te, zaštiti svog sina i požuri. Molim te, mogu li dobiti svog psića? Naravno da ne. Sjedni i razmisli o svom ponašanju. Što onda raditi? Oče, možda će